8. siječnja 1990. godine dizalo me isplinulo na posljednjem katu Jumimotove zgrade. To meni su zapovjedali svi. Ja nisam bila nikome naređena. Ujutro 7. siječnja 1991. bila sam u nevjerici. Toliko sam iščekivala taj datum, činilo mi se da u Jumimotu radim već 10 godina. Taj dan izađoh iz Jumimotove zgrade i nakon toga ondje me više nitko nije vidio.